Dok se sve u Nižnjem Novgorodu ne spremi za nastavak dvoboja Hrvatske i Argentine, idemo vidjeti kako su prošle one prve dvije utakmice dana igrane u skupini C. U prvoj od njih, u Samari, su igrali Danska i Australija. Dvoboj imao idealan početak, gledano iz danske perspektive, vrlo lijep pogodak nakon krasne kombinacije Jorgensena i Kristijana Eriksena, koji se još jednom potvrdio kao ključan igrač ove danske reprezentacije. Ukupno njegov 23. pogodak za dansku reprezentaciju. No, stigli su uzvratiti i Australci. Ovdje jedna situacija gdje nije odmah reagirao španjolski sudac Antonio Mateu Lahoz, ali nakon video asistencije pokazao na bijelu točku. Tamo je Poulsen bio danski igrač koji je igrao rukom i tako skrivio već drugi jedanaesterac na ovom svjetskom prvenstvu, kao što je već drugi jedanaesterac u pogodak za Australiju pretvorio Mile Jedinak. U nastavku, Australija definitivno bolja momčad, nekoliko njihovih vrlo lijepih akcija i vrlo dobrih situacija. Evo pokušaja Rogića, ali siguran je ovdje bio Schmeichel. Ovo je 72. minuta u kojoj je Sisto pokušao na ovaj način doći do drugog danskog pogotka, ali nije pogodio okvir gola. Ryan je onako bio na toj lopti, zlu ne trebalo za njegovu reprezentaciju. I onda pred sami kraj utakmice, iz iste akcije zapravo dvije mogućnosti za australsku reprezentaciju. Prvo Arzani vrlo hrabro iz ne baš povoljnog kuta, onda još u nastavku akcije dok je Schmeichel poslagivao svoju obranu, Leki je imao novu priliku, Schmeichel to brani, tako da je ostalo ovih 1-1 koji jasno puno više odgovaraju Australcima s obzirom da su oni u prvom kolu uspjeli uhvatiti sva tri boda. U onoj drugoj utakmici, Francuska-Peru, susret igran u Jekaterinburgu, Francuska je dovršila na neki način posao, pobjedivši Peru 1-0. Oni su sigurni za plasman dalje, dok Peru završava svoj nastup na ovom svjetskom prvenstvu. Vidjeli ste prvu šansu za Francusku, imao Varane, ovdje Guerrero nije uspio ovo pretvoriti u pogodak, odnosno Lloris je obranio. Francuska je povela u 34. minuti. Dosta kompliciranja kod Peruanaca. Izgubljena lopta, ono gdje je Francuska vrlo jaka u toj reakciji i onda malo i sreće za njih. Mbappé sve to ispratio i evo njegovog pogotka. Mbappé, s obzirom da je i najmlađi igrač koji ikada nastupio za Francusku na svjetskim prvenstvima, automatski ovdje postao i njihov najmlađi strijelac sa 19 godina i 183 dana starosti. Do kraja prvog dijela još jedna krasna francuska akcija, ponovno pokrenuo Mbappé, vrlo lijepo odigrao petom, pa onda lijepo i Griezmann produžio tamo za Lukasa Hernandeza, međutim ovaj iz dva pokušaja ne uspjeva to pretvoriti u novi pogodak za Francusku. I s tom njihovom prednošću od 1-0 otišlo se na odmor. U nastavku Peru je zadržao prednost u posjedu lopte, ali bili su opasniji prema Llorisu. Ovo je krasna bila situacija za njih. 51. minuta, Aquino je sjajno pucao, pogodio praktično ovu spojnicu tamo vratnice i grede. Malo je možda tu i nedostajalo sreće za Peruance. Peruanci koji su tijekom nastavka ubacili Jeffersona Farfana u igru, nije počeo u početnoj postavi. Guerrero je dobio prednost. Farfan ovdje iz teškog kuta išao odmah iskoristiti ovo ubacivanje Carrilla. Na kraju nije bilo posla za Llorisa. Ostalo je tih 1-0 za Francusku. Ponavljam, Francuska ide dalje. Peru završava svoj nastup. Polako ćemo se vratiti prema Nižnjem Novgorodu. Par zanimljivosti prije povratka. 0-0 na poluvremenu. To je 10. takav slučaj na ovom svjetskom prvenstvu. S tim da svakako treba dodati da nijedna utakmica za sada nije završila bez pogodaka. Argentinci bez udarca u okvir gola, barem po ovoj nama dostupnoj statistici. U prvom dijelu to je tek treći put da im se dogodilo, 2006. u četvrtfinalu protiv Njemačke i na posljednjem svjetskom prvenstvu u finalu također jasno protiv Njemačke. Evo za sada toliko, vraćamo se u Nižni Novgorod, pred nama nastavak dvoboja Hrvatska-Argentina.